Uf. Da, izuzetno mi je teško. Ali sam procijenio da za mene i moju obitelj u ovom trenutku je to najbolje rješenje. Posljednji događaj koji je bio oko mojeg kćeri je prelio čašu gdje sam ja odlučio da ću otići. Ne, to. Ja sam imao objektivno zadnju godinu dana vrlo, vrlo tešku. Svi znamo što se dešavalo i mi smo to skupa sa svojim stožerom izgurali na jedan vrlo dobar i kvalitetan način. I ne mislim da ne bih mogao ja raditi posao na kvalitetan način. Ne bi bilo korektno da prema mom novom poslodavcu da bi tako nešto razmišljao i mislio, nego jednostavno za moju obitelj ne bih bio miran, ne bi bio u glavi dobar sa svime ovime što se dešava i što se desilo unazad, pogotovo unazad 7 zadnjih dana.